Dobre stvari ne treba mijenjati, to pokazuje i primjer seniorske kickboks selekcije Bosne i Hercegovine, koja je po treći put odabrala Ulcinj kao destinaciju za obavljanje priprema u susret važnim takmičenjima. Selektor reprezentacije i proslavljeni kickboks šampion Salko Zildžić kazao je da su jako zadovoljni uslovima koje imaju u Ulcinju i da su im brojni prijatelji iz grada izašli u susret obavljanju priprema. Do 2014. kad sam odradio prve pripreme, dok sam ja bio aktivan sportista, ja sam se neki način vezao za Ulcinj i za sve ono što Ulcinj i Ulcinjska rivijera mogu ponuditi sportistima. Kad sam stupio na dužnost selektora, ponudio sam to savezu i momcima da to zajedno isprobamo. Prvi put smo ovdje došli 2018. drugi put 2019. Malo nas je korona spriječila ovim godinama nakon toga, ali evo od ove godine ponovo krećemo i vratno ćemo se u narednim godinama vraćati, jer Ulcinj je prelijep za pripreme, vjerujem, svi drugi sportova, tako da i mi u kickboksu nađemo svoje mjesto ovdje. Početne prve pripreme, završne će biti nekad oko početka novembra, jeli? A što se tiče uslova, zbog toga se naravno vraćam, jel, zbog ljepote Ulcinja i zbog ljudi i gostoprimstva na koje ovdje nalazimo, prije svega evo gospodin Ruždi Rama koji nam svaki put ustupi prostorije svog kluba, zatim određene trenere obavljamo u teretani Matrix kod Ivana Karadžinovića, znači ljudi koji nam maksimalno izlaze u susret i na neki način učine sve da se osjećamo kao kod kuće, imajući u vidu da se nalazimo na moru i da nam je svjetsko prvenstvo ove godine u Portugalu u Morskom primorju, tako da smo ovaj put odlučili da i ovaj prvi dio priprema održimo u ovom ambijentu. Zildžić je potvrdio da je nekih desetak takmičara obavilo prve pripreme pred svjetsko prvenstvo u Portugalu, koje se održava u novembru mjesecu. Iako podmlađen sastav, selektor očekuje medalje iz Portugala, obzirom na to da su dio seniorske ekipe od ove godine i prošlogodišnji sjajni takmičari iz juniorske selekcije. U reprezentaciji je bolje ukupno 18 takmičara, s tim da je na ovom prvom dijelu se odazvalo njih 11, danas je na treningu 7, četvoro su jutro već otišli kući, jeli, imaju neke druge obaveze, tako da u biti ovo je samo početak, jeli, i imamo ispred sebe neka 2,5 do 3 mjeseca još. Pa ja moram kazati, kod nas sad dolazi do jedne smjene generacija, evo, ovdje je danas značajan broj juniora koji su već prošle godine bili juniori, sada će biti prvi nastup u seniorskoj konkurenciji od starijih reprezentativac imamo samo Mesuda Selimovića koji je već prošle godine bio treći na evropskom prvenstvu, ima već određen broj medalja i za sebe. Imamo tu još nekoliko momaka i djevojka koji nisu došli ovdje na ovaj prvi dio priprema, koji su bila osvajači medalja, znači mi očekujemo barem 3 do 5 medalja ukoliko sve bude u najboljem redu, a naravno očekujemo i dobar nastup od ovih mladih reprezentativaca koji su do prošle godine bili juniori i u narednom periodu imajući u vidu potencijal koji su ostvarivali u juniorskoj konkurenciji, nadamo se da će ostati i opstati i nastaviti sa medaljama i u seniorskoj konkurenciji. Kapitan reprezentacije Mesud Selimović vjeruje u jedinstvo ekipe, ali i individualne potencijale koji su njegovi saborci iz reprezentacije pokazali već na prvim pripremama. Sad ovo su dakle početak priprema, ovdje smo došli da kao napravimo jedan uvod u dobre pripreme jer je ostalo još do takmičenja 2,5 mjeseca. Ovdje je selektor nas pozvao da vidi u kakvom smo trenutno stanju i na kraju ćemo imati još prije samoga takmičenja, imat ćemo završne jedne pripreme gdje će biti onaj pravi test. Da li smo zadovoljili ono što je selektor tražio od nas? Ja mislim da ovako kako sam ja primijetio da momci i djevojke jako dobro treniraju, da se osjećaju jako dobro, već dobre smo treninge radili, svi su izdržali, niko nije odustao, tako da ja očekujem ono najbolje da će nam se dogoditi na svjetskom prvenstvu. Koji mi već nekoliko godina dolazimo ovdje u Ulcinj, stvarno uvijek smo lijepo dočekani, znači prije svega smješteni smo tamo u hotelu Edita kod vlasnika Nusreta Hota koji nas uvijek dočeka ono najbolje i pruži nam najbolje uslove kako da najbolju hranu ima najbolji smještaj, tako da nam je po tom pitanju sve, ne možemo nikako da se žalimo. Što se tiče treninga snage koji radimo u teretani Matrix kod Ivana Karadžođevića, također jednog velikog prijatelja naše reprezentacije i nas sviju koji nas uvijek lijepo dočekaju i ugosti, i također ovdje Ruždi Rama nam je ustupio salu za trening i vidite kakvi su to uslovi i osjećamo se baš ekstra i evo ovom priliku koristim da je svima ovako zahvalim i ako Bog da nas, da ćemo još imati prilike da se srećemo, da se viđamo ovdje u Ulcinju. Šampionka na juniorskom svjetskom prvenstvu Jana Đerić iz Nevesinja ne krije uzbuđenje pred odlazak na prvo seniorsko takmičenje. Prošle godine sam svoju juniorsku karijeru krunisala osvajanjem zlatne medalje na svjetskom prvenstvu. Od januara sam zakoračala u seniorsku karijeru. Pa evo,
po prvi put sam na pripremama sa seniorima, treninzi su jako zahtjevni i naporni, ali mislim da će se svaki trud isplatiti i idem na svjetsko prvenstvo u Portugal. Očekivanje od Portugala? Pa nadam se nekom dobrom rezultatu.